Za početak nam recite koje je osnovno polje na kojem biste vi radili kada bi postali europarlamentarac. Budući sam sveučilišni profesor, osnovno polje je politika obrazovanja. Želim konkretno pomagati našim sveučilištima i studentima i profesorima. Želim sukreirati politike i propise koje se u Europarlamentu donose sa tog područja, jer bitno je pripomenuti da više od 50% naših zakona donosi se u Briselu. Ne htjeti sudjelovati u tome u najmanju ruku bilo bi priglupo. Vjerujem da mogu dati svojom energijom i znanjem doprinos da ti propisi budu što bolji i da politika obrazovanja i u Hrvatskoj i Europi bude što bolja. Želim da nam sveučilišta i fakulteti budu po kvaliteti rada među najboljima u Europi i da studenti imaju besplatno obrazovanje, a profesori dostojanstvene uvjete rada. To je moguće postići i politika obrazovanja bi mogla biti u Hrvatskoj neusporedivo bolja.